Dobar večer, poštovani gledatelji i dobrodošli u naš ješevački studio. Ček, kako mogu dobro doći? A, on gledaju to preko TV-a, mislim. Nemoguće. Ajde, dobrodošli u naš ješevački studio, koji svakog utorka s vama će biti Moliver Lakar, koji će vam reći ovdje u kojem se kviz radi, evo. Hvala. Tko želi biti pametan? Pogoditi pitanje, odnijeti kući veliki iznos i konačno dokazati roditeljima da on ipak nešto vrijedi, te da nije uzaludno čitao sve one silne knjige u zadnje vrijeme, dok su mu svi govorili da završi školu, upiše faks, nađe dobru ženu, oženi se i ima... Djecu! A evo nam i našeg prvog natjecatelja. Dok on lagano prilazi svojoj početnoj poziciji, pogledat ćemo i kratki filmić o njemu. Crna, ano crna! Gaz, pa nije Srna, Joe Šimuć. Nije to Joe, to je Krančar. Šta očekujemo od kviza? Pa nešto. Što nešto? Pa nešto. Nešto za muškarce koji znaju što žele. Dobrodošli gospodine Ognjene Koromane u kviz. Tko želi biti pametan? Pogoditi pitanje, odnijeti kući veliki iznos i konačno dokazati roditeljima da on ipak nešto vrijedi, te da nije uzaludno čitao sve one silne knjige u zadnje vrijeme, dok su mu svi govorili da završi školu, upiše faks, nađe dobru ženu, oženi se i ima... Djecu! Gospodine Koroman, odakle nam dolazi? S autobusne stanice. Šta ste po zanimanju? Po zanimanju sam inženjer s papirima. Inače, Skače, ali ne umače. Nešto meni. Imam 5 doktorata i najviše se ponosim s onim iz varijabilne kibernetike. To je bar lako. Najbolja emisija mi je Andromeda, emisija o svemiru. Izvukao sam drugi koren iz trećeg korenja i 22 milijarde 358 milijuna 458. Nakon ste nos! Nikada se nisam poljubio čovjekom. Pošto sam gospodina Koromana nešto pitao, moram i vas nešto pitati. Pa pitaj. Odakle nam vi dolazite? Od kuće. Gospodine Prck-Knedl, šta ste nam vi po zanimanju? Po zanimanju sam stvarni inženjer s malo više papira nego gospodin Koroman. Inače, Prošle godine nijednom, ove godine duplo manje. A evo nam i super zvijezde Đure, koji nam dolazi u društvu naše predivne dame. i naš posljednji natjecatelj Đuro.
Đuro, da li može autograf? Aj, problema. Sretno, stvarno. Formacija? Najbolje mi je, recimo 4-4-2, u kojoj igra se da se posljednje normalno što više golova i taj stoper koji bude inače u obrani, on je po meni jedan ključni igrač koji napad treba igrati jednu ulogu da zabije što više golova. Normalno pored napadača i ovih ostalih igrača koji mogu zabiti gol. Pozicija? Sve. Mislim da trener sputava moje potencijale. Moje vrijeme tek dolazi. Još sam mali, perspektivno jedan 33 godine. Ali do sad, pobjeda u Grižićima svakako. Bila toga četa borba do zadnje minute, pobjedili smo 14:0. Od kviza očekujem jedno novo iskustvo i naravno pobjedu. Šta drugo? Ja sam pobjednički nastrojen, uvijek bio i bit ću. Planiram prvo krenuti malo defanzivnije, da imam malo osjetim protivnika i onda kako bude vrijeme odmicalo, mislim da će moj posjed lopte doći do izražaja i da ćemo to krenuti u moj korist. Vas nećemo ništa pitat jer o vama sve znamo. Dragi gledatelji i dragi natjecatelji, vrijeme je da pogodite prvo pitanje. Dakle, došlo vrijeme za pogađanje prvog pitanja. Ko od trojice natjecatelja bude najbrži, taj će imati priliku pogoditi prvo pitanje. Najbrži natjecatelj je bio Ognjen Koroman, kao što i sami vidite, koji će pokušati pogoditi prvo pitanje. Koroman uspješno pogađa, a evo vidimo i tablicu nakon prvog pitanja. Dakle, Koroman je u vodstvu, Đure drugi sa 0,5 poena zbog umjetničkog dojma i gospodin Pricknerl nažalost bez bodova. Došao je taj trenutak da pogodite drugo pitanje. Gdje ćeš? Ej, di će on? Ode bez pitanja. Drugo pitanje je pogađao gospodin Pricknerl, ali pošto je nosač pitanja otišao bez pitanja, Pricknerl je opravdano diskvalificiran iz daljnjeg natjecanja. Neka, inako je namješten. A logičnim slijedom okolnosti, pobjednikom kviza proglašen je sljedeći natjecatelj. Pobjednik jubilarne 7. emisije je Đuro! Umjetnički dojam, dakle, je bio na strani Đure, koji je zbog toga dobio dodatnih 50 bodova, a dodatnih 100 bodova dobio je radi tješenja svog kviz suparnika. Ovim završenim kadrima opraštamo se od vas za večeras, a sljedeći susret dogovaramo za sljedeći put.